Bok, ja sam Tijan Jagarić i dobrodošli u Sportskih 15. Moj cilj je pomoći vam dostizanju vaše željene sportske forme. Nalazimo se u Gyms for You centru Nova Galerija i danas ćemo napraviti jedan takozvani putni trening. Kao i u prošloj epizodi, ostajemo u ovom mini serijalu koji će vam pokazati treninge koje možete raditi bilo gdje, bilo kada sa minimalno rekvizita. S obzirom da je doba godine kad volimo svi pobjeći negdje na par dana na odmor, danas ćemo proći jedan kratak i efikasan trening za razvoj kondicije, odnosno kardiorespiratornog sustava. Ovaj će vas trening garantirano dobro spuhati i podići vam frekvenciju srca, čime je odlično za unapređenje, odnosno za očuvanje zdravlja. A sve što će vam biti potrebno je jedna vijača, a glavni dio treninga trajat će svega 10 minuta. Karakteristika ovog treninga je da je pogodan za sve vježbače, neovisno o vašem stupnju treniranosti, jer ćete sami sebi određivati tempo izvođenja vježbe. U uvodnom dijelu napravit ćemo vježbu mobilnosti kako bi povećali opseg pokreta i olakšali se izvođenje ostalih vježbi. Nakon toga u pripremnom dijelu pripremit ćemo trup za glavni dio treninga, a glavni dio treninga sastojat će se od 5 vježbi koje ćemo provoditi kontinuirano 10 minuta. Nalazimo se oslonjeni na dlanovima dok se stopalo desne noge nalazi u razini s prstima. Rukom koja je bliže stopalu radimo rotacije trupa i kratko zadržavamo u gornjoj poziciji. Nakon toga spuštamo ponovo se dlanom do tla. Napravit ćemo 10 ponavljanja, nakon čega ćemo ponoviti drugu stranu. Sjednemo na način da je desna noga pogrčena i koljeno oslonjeno na tlo, dok je stopalo lijeve noge oslonjeno na koljeno desne. Vijaču podižemo iznad glave i sa što manje pomicanja trupa mijenjamo sjedeći položaj. Napravit ćemo 10 polaganih i kontroliranih ponavljanja. Klečeći se oslanjamo na dlanove i postavljamo ih ispod ramena, a koljena postavljamo točno ispod kukova. Koljena odižemo malo od tla, te naizmjenično podižemo stopala 10 puta i nakon toga dlanove 10 puta. Vježba ne treba previše opisa. Skačite mekano na prstima i držite ruke blizu sebe. Ako vam je ova verzija previše zahtjevna, možete preskakati vijaču sa međuskokom. Napravit ćemo 50 ponavljanja. Ova vježba ima mnogo varijanta i izvedenica, ali u osnovni cilj vježbe je leći se prsima na tlo i ponovo se ustati. Vježbe izvodimo kroz sunužne skokove, te ako vam je previše zahtjevno možete izvoditi tako da jednu po jednu nogu postavljate i vraćate nazad. Radimo 10 ponavljanja. Dlanove postavljamo u širinu ramena i spuštamo se prsima do tla. Nakon ponovog podizanja desnim dlanom dotičemo lijevo rame. Nakon toga ponovo se spuštamo i nakon podizanja lijevim dlanom dotičemo desno rame. Na taj način radimo 10 klekova. Početni položaj je ležanje na leđima sa ramenima odignutim od tla. Stopala se nalaze visoko te radimo trbušnjake doticanjem suprotnog stopala svako ponavljanje. Radimo 10 ponavljanja. Ležimo na prsima i vijaču držimo u rukama ispred sebe. Odižemo ruke od tla i privlačimo vijaču prema prsima. Ruke vraćamo natrag i spuštamo ih ponovo na tlo. Nakon kratkog kontakta sa tlom, ponavljamo pokret. Ukupno ćemo napraviti 10 ponavljanja. Znači, tu nam je sad bitno da stavimo nogu visoko gore u razinu s prstima, da dobijemo malo šistezanje ovog kuka i lijepo radimo rotaciju, kratka zadrška gore, stisnut leđa i vratimo natrag. Mijenjamo drugu nogu. Ako vam je ova verzija prezahtjevna, stražni koljeno možete spustiti dole na pod i raditi verziju tako. Pogled ide za rukom gore. Kratko zadržimo. I to nam je to. Prelazimo na drugu vježbu, znači vijaču po pola primom, dignemo iznad glave, stopala su, odnosno lijeva noga je koljenom na podu i stopala na podu i sada radimo
presjedanje iz jedne pozicije u drugu. Držimo tijelo uspravno koliko možemo, da je trbuh tegnut, leđa su lijepo utegnuta i samo radimo znači iz nogu, to jest iz kukova. Držimo laktove pružene, ruke visoko iznad glave. Uvodni dio smo riješili. Prelazimo na pripremni dio. Tu nam je cilj znači pripremiti trup za ovaj glavni dio kao što smo prethodno rekli. Četvronoška pozicija. Lijepo su noge ravne, ruke ravne. Odvojimo koljeno lagano od tla. I podižemo pete. 10 ponavljanja, 5 jedna strana, 5 druga strana. Trbuh stisnut, leđa su lijepo stisnuta. Kad smo to završili, spuštamo se dolje, prelazimo istu stvar raditi, samo sa rukama. Sa dlanom ćemo doticati suprotno rame. Koljena su ponovo lagano u zraku. Ako vam je ova verzija prezahtjevna, možete raditi i sa koljenima spuštenim na tlo. Dobar. Glavni dio treninga trajat će točno 10 minuta, unutar kojeg vremena ćemo pokušati napraviti što je moguće više krugova, a svaki krug se sastoji od 4 vježbe. Cilj nam je nizati vježbu jednu za drugom sa minimalno odmora između, kako bi povećali frekvenciju srca.
takav trening odličan je za očuvanje i unapređenje zdravlja kao i za poboljšanje vaše kondicije. Omogućit će vam lakše izvođenje svakodnevnih aktivnosti, pogotovo onih na otvorenom. Također preporučio bih ga izvoditi izmjenjujući se nekim od ostalih treninga koje smo radili u prethodnim emisijama gdje smo koristili trening jakosti kroz bučice, girije ili ostale rekvizite. Na taj ćete način proći sve oblike treninga i vježbi i doista raditi na svim područjima dostizanja vaše forme. Ako trebate pomoć oko kreiranja vlastitog programa, slobodno mi se obratite na društvene mreže. Također zapratite televiziju Zapad, Gyms4U i Coach4U. Do idućeg treninga, bok!